Evo već drugu godinu za redom 1. maj obilježavamo u posebnim okolnostima uvjetovanim pandemijom. Za razliku od godina kojih se sada već malo i sa sjetom prisjećamo, 1. maj moramo obilježiti bez tradicionalnog šušera. Možda je tako i bolje, jer bi u ovoj godini predizborne kampanje mnogi to iskoristili da rade cirkus umjesto da govore onome što je danas bitno. A to su prava radnika i kako ih pospješiti. Zbog pandemije u Hrvatskoj se, ali i drugdje u svijetu, susrećemo sa novim izazovima za radnike. Jedan od njih je svakako rad od kuće. Drugi je sve veći broj onih koji rade putem raznih aplikacija, od onih za prijevoz do onih za dostavu hrane i druge robe. Zbog toga je danas trenutak da uputimo prijedlog, konkretan poziv Vladi Republike Hrvatske da napokon krenemo sa sustavnim uređivanjem područja rada upravo na ta dva segmenta. Zaštite onih koji rade od kuće i zaštite onih koji rade putem aplikacije. 21. stoljeće donijelo je nove izazove. Vrijeme je da ih počnemo rješavati i potpuno je neprihvatljivo da se izmjena Zakona o radu u tom smjeru odgađa. Zbog toga još jednom, poziv Vladi da napokon krenemo sustavno uređivati područje rada upravo tamo gdje nam je pandemija pokazala da je ono nedostatno pokriveno. Sandra, ne ništa govoriti, samo ćemo se namignuti. Želim poželjeti svim našim sugrađanima, svim radnicima, osim sretnog 1. maja, da ova pandemija korone čim prije okonča, da se svi skupa možemo vratiti našim normalnim životima, radu, stvaranju, čuvanju obitelji i prosperitetu. Svim svojim sugrađanima, tutti miei concittadini, želim sretan 1. maj. Hvala vam. Ne preostaje mi ništa drugo nego svim našim građanima Pule i Istre čestitati 1. svibanj, međunarodni praznik rada. Ono što moram istaći da položaj radnika u Hrvatskoj nije uopće dobar, da se mi nismo maknuli od onih zahtjeva za koje su se borili pre 135 godina radnici u Chicagu, ali isto tako u Puli prije 101 godinu. Kod nas u Hrvatskoj je situacija da 90% radnika koji se zapošljavaju sada u posljednjih 2 godine imaju sklopljen ugovor o radu na određeno vrijeme, da smo u Europskoj uniji prva po broju ugovora na određeno vrijeme do 3 mjeseca, da su isto tako radnici mlađi do 30 godine, tek svaki drugi ima ugovor na određeno vrijeme, a da praktički svaki četvrti radnik u Hrvatskoj ima ugovor o radu na određeno vrijeme. Prema tome, sigurnost radnika je nikakva sa takvim ugovorom o radu. Isto tako moramo reći kad su u pitanju plaće, da su one ispod nivoa dostojne za život. Isto tako moram reći da se nedavno hvalio premijer kako je plaća dosegnula 7.000 kuna prosjek, međutim nije rekao koliko radnika dobivaju tu plaću od 7.000 kuna.